Dobra večer u dnevniku televizije Herceg Bosne. Večeras gledajte. Dan je neovisnosti Bosne i Hercegovine. Na današnji dan 1992. godine više od 2/3 BH građana izjasnilo se za demokratsku i neovisnu BiH. Obilježena 29. obljetnica raspuštanja logora Muzej armije Republike BiH u Jablanici, u kojemu su mučeni Hrvati. Kroz logor je prošla ukupno 891 osoba. Snijeg i danas stvara probleme. U brojnim dijelovima zemlje dolazi do čestih zastoja teretnih vozila. Ovog tjedna na rasporedu su utakmice 16. kola košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine. Dan je neovisnosti Bosne i Hercegovine. Na današnji dan 1992. godine više od 2/3 BH građana izjasnilo se za demokratsku i neovisnu BiH. Dan neovisnosti neradni je dan u Federaciji, dok se u Republici Srpskoj ovaj praznik ne obilježava. Stoga i predsjedništvo u nepotpunom sastavu bez Željke Cvijanović sudjelovalo u programu obilježavanja ovog dana. Malo je država na svijetu koje su stekle nezavisnost sa tako velikom podrškom stanovnika na referendumu za nezavisnu i suverenu državu kao što je to bilo sa Bosnom i Hercegovinom. Odgovorno tvrdim da nije bilo opstrukcija u pojedinim općinama Bosne i Hercegovine, ta blizu 2/3 većina za nezavisnu, suverenu i nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu bi bila još veća. Zašto je ovo veliki dan? Pa taj datum i demokratsku volju građana Bosne i Hercegovine priznala je cijela Evropa i cijeli svijet. To je prijelomni moment u historiji Bosne i Hercegovine. Da nije bilo 1. marta i većinske volje građana i naroda Bosne i Hercegovine da žive u slobodnoj, nezavisnoj i cjelovitoj državi, danas bi, vjerujte, granice Velike Srbije bile na liniji Karlobag-Ogulin-Virovitica. Dan neovisnosti čestitao je i američki veleposlanik u BiH Michael Murphy. Između ostalog, poručio je kako se varaju oni koji sugeriraju da Bosna i Hercegovina ima jače saveznike u Rusiji, Kini ili Iranu. Najiskrenije čestitamo građanima Bosne i Hercegovine Dan neovisnosti. Zajedno s našim međunarodnim partnerima ponosno stojimo uz ljude u BiH koji su izabrali budućnost u Euroatlantskoj zajednici zemalja i izgradili nužne državne institucije koje ih vode ka toj budućnosti. Naravno da ima smetnji na ovom putu. Ove institucije sada su izložene napadima čelnika koji nastoje uništiti napredak postignut u proteklih 31 godinu ili koji ih nastoje kontrolirati radi vlastitih koruptivnih interesa. Mnogi od ovih lidera čak nastoje skriviti povijest. Imajući u vidu ove izazove, Sjedinjene Države moraju pojačati angažman u Bosni i Hercegovini, a ne odstupiti. Naše obećanje da ćemo podržavati suverenitet, institucionalni i teritorijalni integritet BiH i njen multietnički karakter nije puka retorika. To je stvarna dugogodišnja obveza koju ispunjavamo svaki dan. Kao dio naše trajne posvećenosti BiH i njenim građanima, Sjedinjene Države osigurale su više od 2 milijarde dolara pomoći od 1995. godine s ciljem potpore BiH institucijama i njenom demokratskom, društvenom i ekonomskom napretku na svim razinama vlasti. Oni koji sumnjaju u našu trajnu posvećenost zemlji ili u to da Bosna i Hercegovina pripada Zapadu ili sugeriraju kako ona možda ima jače saveznike u Rusiji ili Kini, jako se varaju. Jeste li za suverenu i neovisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana i naroda BiH, muslimana, Srba i Hrvata, te pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Glasilo je izvorno referendumsko pitanje o neovisnosti BiH prije 31 godinu. Ipak, kako tada neovisnost države se i danas različito shvaća u različitim dijelovima zemlje, a brojni je dovode u pitanje zbog velikog utjecaja međunarodne zajednice.
Mnogi koji su podržali neovisnost BiH od tadašnje SFR Jugoslavije 1992. godine nisu mogli ni zamisliti da će BiH izgledati ovako kako danas izgleda. Jedan od sudionika toga vremena, Ivan Anđelić, navodi kako je referendumsko pitanje bilo načelne naravi. Očekivali smo da ćemo u demokratskim procesima, na zakonodavnom, pravnom tijelima, na svim razinama, postići optimum rješenja koje mi smatramo da moramo imati. Do dana današnjeg to nemamo. S obzirom da Hrvati imaju jedan pogled na Bosnu i Hercegovinu, Bošnjaci, muslimani drugi pogled, a Srbi treći. I naravno nastupio je jedan sveopći rat, kaos koji je završen Dejtonskim mirovnim sporazumom i nametnutim ustavom o budućem ustroju. Među mlađim generacijama može se čuti mišljenje kako je apsurdno po BiH, što se do danas nije mogao dogovoriti jedan dan koji bi mogli slaviti svi narodi i svi građani. Prethodnih godina se i nova godina dovodi u pitanja, kamoli neki drugi događaj sa izrazitim političkim konotacijama, kao primjer cevo ovaj prvi ožujak, odnosno dan neovisnosti Bosne i Hercegovine, u kojem su realno, na tome, dakle, takve su povijesne okolnosti bile, Hrvati i Bošnjaci preglasali Srbe. Ja bih rekao da upravo u tome i preglasavanju, u samom tom načinu funkcioniranja, da leži korijen svih problema. A koliko je li BiH kao država danas neovisna, unutar same zemlje nema konsenzusa, posebno zbog značajnog utjecaja međunarodne zajednice. Mikulić dodaje kako je BiH jako izražen vanjski utjecaj, jer je ova zemlja sjecište različitih civilizacija. Mislim da bi nazivanje Bosne i Hercegovine suverenom državom bila uvreda svim onim drugim suverenim državama koje doista to jesu, koje nemaju snažna obilježja međunarodnog protektorata, poput postojanja ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini koji ima faraonske ovlasti. Svi nastoje utjecati što više na politička događanja u Bosni i Hercegovini. Primjerice, kada trenutni ministar vanjskih poslova Dino Konaković ode u Zagreb, navodno se automatski, dakle, imputira Zagrebu da se miješa u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, a kada Komšić ode Erdoganu, dakle, jednom neliberalnom lideru autoritarnog režima, onda je to naravno veliki prijatelj Bosne i Hercegovine kojemu je takozvana nekakva fantomska Bosna ostavljena u amanet. Anđelić ističe kako treba voditi računa o razlici između nacija i država, jer nacije podrazumijevaju homogen teritorij, zajedničku povijest, kulturu i jezik neke skupine, a Bosni i Hercegovini potrebne su temeljite reforme utemeljene na dogovoru triju nacija. Države su političke zajednice gdje se 1, 2, 3, 5 naroda dogovaraju kakva će ona izgledati, kakav će biti unutrašnji ustroj i kako će se posložiti sve stvari da one funkcioniraju. Ja se ne usuđujem sada govoriti o tome, jer to je moje privatno mišljenje, kako bi trebala izgledati Bosna i Hercegovina. Ali ona nikako ne bi izgledala, po mom sudu, ovako kako sad izgleda. Dan neovisnosti BiH obilježen je danas i u Orašju. Predstavnici tamošnje mjesne zajednice tim su povodom položili vijence kod oba spomen obilježja u gradskom parku. Mjesna zajednica Oraš se prisjetila 1. marta 1992. godine kada su građani Bosne i Hercegovine, i to 67%, odnosno 2/3 Bosne i Hercegovine, reklo je da, zaokružilo je listić naravno sa da i priznalo je, to jest opredijelilo se za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Mi smo mlada država, 92. godine, to je 31 godina od referenduma koji se održao naravno 92. I naravno da treba da bude naravno označajniji, još masovniji i treba da bude jedinstven praznik u cijeloj Bosni i Hercegovini. Naravno, nadam se da će to jednom desiti kada ćemo ga svi priznavati, jer je, ipak kažem, velika većina tada, 2/3 Bosne i Hercegovine odlučilo da želimo nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Federacija BiH je nakon 8 godina dobila novo entitetsko rukovodstvo. Lidija Bradara je predsjednica, dok su potpredsjednici Refik Lendo i Igor Stojanović. Nakon što ih potvrdi SIP, započet će 30-dnevni rok za formiranje novog saziva federalne vlade. Federacija Bosne i Hercegovine konačno je dobila novo rukovodstvo.
Većinom glasova odlučio je to zastupnički dom federalnog parlamenta. Protiv odluke je da Lidija Bradara iz reda hrvatskog naroda bude predsjednica federacije, a potpredsjednici Refik Lendo i Igor Stojanović iz reda bošnjačkog, odnosno srpskog naroda, bili su zastupnici SDA i DF-a. Evo kako na takav postupak gleda predsjednik HSS-a BiH i zastupnik u federalnom parlamentu Mario Karamatić. Evo dakle, gospodine Karamatiću, kako vi komentirate ono što se danas događalo ovdje na sednici zastupnika? No, prekrasno, ja sam oduševljen. Evo, meni je tako drago bilo vidjeti kolege iz DF-a i iz SDA da glasaju protiv generala armije Bosne i Hercegovine. I valjda su i oni došli, kako kažu naši prijatelji Bošnjaci, došli tobe pa su se sjetili da je armija činila ratne zločine, da je napravila genocid u Grabovici, na Uzdolu, u Doljanima, i evo, drago mi je da su se oni izjasnili protiv generala armije Bosne i Hercegovine, a sada idemo dalje sa ovim procesom pa vidjet ćemo dok li ćemo doći. Podsjetimo, nakon što su oba doma federalnog parlamenta potvrdila Bradaru, Lendu i Stojanovića kao kandidate za predsjednika, odnosno potpredsjednike Federacije BiH, njih troje između sebe trebali su dogovoriti tko će biti predsjednik. Priča se mogla završiti još 16. veljače, no Refik Lendo se nije pojavio na 3 sastanka, a na 4. kojeg je osobno sazvao, kazao je kako se nisu dogovorili jer nije postignut politički dogovor predsjednika stranaka oko formiranja federalne vlasti, na čemu je od početka inzistirao. Tako se odluka o izboru predsjednika i 2 potpredsjednika još jedan put našla u zastupničkom domu federalnog parlamenta. Ponovno su zastupnici SDA i DF-a pokazali kako ne žele podržati ovakvu odluku, te njih 35 glasovalo protiv. 58 zastupnika bilo je za, dok je Slaven Raguž iz HRS-a bio suzdržan. Evo dakle, gospodine Raguž, kako komentirate sve ono što se danas ovdje događalo u parlamentu i ostali ste suzdržani kod glasovanja? Pa jedan dobro izrežirani cirkus od strane Stranke demokratske akcije, koja se osjeća poraženim. Ali sve i ovo posljedica glasovanja na onoj prethodnoj sjednici s kojom se legitimiralo Refika Lendu na čelnu jednu od čelnih pozicija izvršne vlasti u federaciji, sad plaćamo danak toga. Po meni je to bila pogrešna odluka, po meni je moralo se ići u proces da se zaobiđe i Refik Lendo, a moguće i SDA, jer je bila ta mogućnost u izboru za predsjedništvo federacije, kako bi se izbjegle sve ove situacije koje imamo sada. Sad plaćamo cijenu svega toga i vidit ćemo koji će biti sljedeći čin ove drame. Po meni, ja ostajem pri onome što sam govorio na sami dan, na samu večer izbora, SDA se neće moći izbjeći u vladi federacije. Da li to kroz još jedan mandat Fadla Novalića, da li to u nekoj novoj koaliciji HDZ, SDP, SDA, to je pitanje samo vremena. Ali po svemu sudeći, SDA se neće moći zaobići. Ono što slijedi su konzultacije oko formiranja federalne vlade koju imenuje predsjednica, a suglasnost daju oba potpredsjednika. Dopustite, kao što sam i neki dan rekla, da proces konsultacija krene, da mi dobijemo konačno evo i potvrdu iz Središnjeg izbornog povjerenstva i vjerujte da ću u roku 30 dana završiti svoje obveze i vidjet ćemo kako će to izgledati. Dok jedni očekuju kako će novi premijer federalne vlade biti predsjednik SDP-a Nermin Nikšić, iz SDA i DF-a kažu kako takav dogovor neće ispoštovati. Gospodin Lendo neće dati saglasnost na onaj dogovor koji je postigla trojka sa HDZ-om i jasno je da se u takvim uslovima ne može formirati, odnosno ne može izabrati vlada federacije. Ja ću istrajavati na toj demokratskoj koaliciji koja ima natpolovičnu većinu. Nadam se da ćemo doći do rješenja i nakon 8 godina vlade Fadla Novalića dobiti novu vladu. Kako će biti imenovan novi saziv federalne vlade, ostaje za vidjeti. Danas se obilježava 29. obljetnica raspuštanja logora Muzej u Jablanici. Logor je utemeljen 15. travnja 1993. godine od strane vojne i civilne vlasti Jablanice i vrha Republike Bosne i Hercegovine. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća članovi Hrvatske udruge logoraša u BiH obilježili su godišnjicu zatvaranja logora Armije Republike BiH. 7 dugih mjeseci trajala je agonija tada 13-godišnjeg dječaka Tomislava Zelenike, koji je dio djetinjstva umjesto na igralištu proveo u mučeničkom logoru.
i nakon gotovo 30 godina bol logora Muzej u Jablanici ne prolazi. Ostao je gorak okus i teška sjećanja. Samo ne dobro. Sad ležeš na betonu, na kartonu, 7 mjeseci, dva puta se okupao u 7 mjeseci. Nema šta jest, nema šta pita. Jedno dnevno WC, o čem dalje imaš pričati. To bilo je neki imalo radne akcija, cijepanje drva zatvorenicima. Bilo je koji su umrli ovdje pa smo ih nosili na groblje gore, zakopavali i tako. Sa 13,5 godina naravno. Tomislav je bio jedno od 60 djece mlađih od 14 godina. Najmlađe dijete imalo je samo 28 dana. Među 600 zarobljenih civila u logoru bila je i Janica Zelenika. Drhtavim glasom svjedočio 7 dugih mjeseci života u nehumanim uvjetima. Ali ipak, bez obzira što je Anica zajedno sa svojom obitelji prošla, ima samo želju da se takvo nešto nikada i nikome ne ponovi. Ovdje smo bili 7 mjeseci. Da je 7 dana bilo bi puno, a ne 7 mjeseci. Krevet nam je bio kamenova ova ploča, a plafon bio i organ. 10 dana nismo ništa ni jeli ni pili. Da ne bi puno duljila, ne ponovilo se nikad nikome. Kad smo došli drugi dan, Bog nam je poslao dva goluba i oni su ušli u muzej. I oni su bili sa nama sve dokle smo i mi bili. To je Boži dar da nas čuva i sačuvao nas. I granate su padale svuđe, a nama nije ni dlaka fala glave. Uz civile bili su zarobljeni pripadnici HVO-a. Muzej u Jablanici bio je samo jedan od logora kroz koji su prošli za vrijeme rata. Bio sam tu negdje oko 4 mjeseca, bio sam u Butrović polju, nešto je bio sam u Drežnici. Ma, obišao sam sva, ne ja, samo nek svi moji suborci. Zarobljen sam na Bokševici, bio sam u logoru Butrović polju. Butrović polju, tamo su pucali na nas sa prozora i ubili su dvojicu, tako da su nas premjestili ovdje u muzej Jablanicu dole u ove dole prostorije. Tako. Tu je bila svašta. Tu je bila katastrofa. Bio sam u muzeju ovdje 6 mjeseci, zarobljen sam u Drežnici. Samo mi je žao što nikad na sudu nisam bio sa Nihadom Bojezićom. On je me očerao ovdje, gola i bosa, dočerao ovdje. Ja sam, volim od Boga da samo sa njim sastanem u 4 oka da razgovaramo nas dvojica. Šta je od mene radio i od moje familije. I da nisam pobjegao, ja ne bi ostao živ. Pobjeglo je nas, jedbace, pobjeglo. U logoru su se događala brojna nečovječna postupanja, od premlaćivanja, silovanja pa do ubijanja. Ni nakon 29 godina od raspuštanja muzeja, tužiteljstvo BiH nije podignulo ni jednu optužnicu protiv odgovornih osoba za formiranje i stanje u logoru, kojega čak kao takvog i ne priznaju, nazivajući ga sabirni centar. Inače, kroz logor muzej ukupno je prošla 891 osoba iz Jablanice i susjednih općina. U nastavku i dalje o temi mučenja Hrvata u Jablaničkom logoru muzej. Jesu li počinitelji ovog zločina kažnjeni i u kojoj mjeri, informacije ima naša Marija Maslać. Povodom 29. obljetnice raspuštanja logora Armije Bosne i Hercegovine u Jablanici razgovaram s predsjednikom Udruge hrvatskih logoraša Domovinskog rata Hercegovačko-neretvanske županije, gospodinom Željkom Mikulićem. Gospodine Mikuliću, hvala što govorite za Radio Televiziju Herceg Bosne. Hvala vama prije svega evo što nas pratite i podržavate u našem radu i nastojanju da obilježavamo ove obljetnice. Logor u Jablanici bio je jedan od 330 logora pod vodstvom Armije Bosne i Hercegovine za vrijeme bošnjačko-hrvatskih sukoba. Brojni su se zločini ovdje dešavali, glasni kao jedan od najkrutnijih logora. Je li itko odgovarao za ovaj zločin? Nažalost, mogao bi reći da nije niko ili samo možda dvojica. To je Nihad Bojažić koji je dobio samo godinu dana za ove zločine. On je dobio 10 godina ukupno za zločine, a to se pripisuje zločinu Trusinin najviše. I ovdje je isto zbog premlaćivanja, zbog mučenja logoraša, a to je najviše na svojoj koži osjetio pokojni predsjednik Karlo Marić od strane Mirsada Tahirovića zvani Deba, koji je dobio 5 godina zatvora. To je sve što znamo od tužiteljstva za ove zločine koje su počinjene ovdje. Mogu slobodno reći koncentracijski logor u Jablanici. Ja bih isto rekao da se ovdje sprovelo etničko očišćenje na hrvatskim stanovništvom, jer nažalost Jablanica i okolica ostale, što bih rekao, prorijeđena od Hrvata, nešto se malo vratilo
u Doljane, znamo šta se desilo sve sa Grabovicom, tako evo, pusto, pusto jednostavno. Brojni su zločini počinjeni nad Hrvatima u ovom dijelu Hercegovine, počevši od Uzdola, Trusine, Jablanice, Doljana, Grabovice, Stipića, Livade. Jesu li, smatrate li da tužiteljstvo dovoljno radi svoj posao kada je u pitanju kažnjavanje zločina počinjeni nad Hrvatima u proteklom ratu? Evo, već sam spomenuo, nažalost, evo, poslije 29 godina, koliko se desio zločina ovdje u Jablanici, znamo da je preko 600 civila i vojnika prošlo kroz ovaj logor, kroz ove mučilište za Hrvate. Pravosuđe se nije isto postavilo, evo, hrvatski logoraši nemaju isti status. Hoću reći da nalogodavci i oni koji su formirali ovaj logor nisu nikad odgovarali, nisu nikad procesuirani. Nažalost. Nažalost, tako. Hvala vam lijepo, gospodine Mikulić. Hvala vama. Bio je to razgovor s predsjednikom Udruge hrvatskih logoraša Domovinskog rata Hercegovačko-neretvanske županije, gospodinom Željkom Mikulićem. Na širem području Jablanice, Konjica, Kupresa i Prozorame, kao i na putu Livno-Bosansko-Grahovo, zbog snježnih vijavica i zaglavljenih teretnih vozila, često dolazi do zastoja. Snježne padaline ponovno su napravile velike probleme na području Jablanice. Kamioni su stali sa strane, a veliki broj vozača nema zimsku opremu. U Herceg-Bosanskoj županiji sve su tehničke službe na terenu od ranih jutarnjih sati. Stanje na cestama je prohodno. Ralice su na terenu, čiste, rade. Upozoravam vozača na prevoje, evo, Borova glava je najteža, vidljivost je loša. Zatvorili smo taj pravac sa Limo Šuvica, zatvoreni za teretna vozila. Apeliram evo da večeras pogotovo da se ne kreće na put bez zimske opreme, teretna vozila bez lanaca, ne nikako. Jučer je bilo, čini mi se, najteže na nekim dionicama poput Tomislavgrad Šuvica i Tomislavgrad Posušje. Na mjestima je bilo teretni vozila bez adekvatne opreme zimske koji su, znači, stvorili nam čepove, nisu mogli, prepričali se preko ceste i onda stvaraju probleme, stroj naš ne može da prođe, pa se to sve usporeno radi, ali smo riješili i to. Evo. Grad Mostar prije rata imao je nešto više od 30 metara kvadratnih zelenih površina po jednom stanovniku. Dok danas uže područje grada po stanovniku ima nešto manje od 1 metra zelenog prostora. No u posljednje vrijeme rade se brojni projekti kako bi Mostar ponovno postao zeleni grad. Detaljnije u prilogu kolege Marina Sutona. Imamo mnogo pozitivnih i negativnih primjera kada je riječ o zelenim površinama u gradu Mostaru, no u posljednje vrijeme vidljiv je napredak. Svakako da se mnogo toga uradilo na Trimuši oko nje, a na tome se ne planira stati. Prvotna inicijativa, ideja je bila da očistimo Trimuš od smeća i oslobodimo puteve trim staze koja je nekada davno kreirana i na taj način omogućimo korištenje Trimuše. A taj projekt se u početku, koliko god bio skromno zamišljen, pretvorio se u puno ozbiljniju priču. Trenutno na Trimuši sada je u fazi rekonstrukcija rasvjete i u vrlo skorom periodu očekujemo da će ta rasvjeta zaživiti. Paralelno sa njom obnavlja se dječje igralište. Puno je još ideja i zamisli na Trimuši, a jedna od njih je svakako revitalizacija trim staze. Kada su u pitanju zelene površine, u prošloj godini odrađeno je mnogo toga. Čak 4 km razvojnih pojaseva, redovna i dopunska sadnja i brojni drugi projekti. Veliki su planovi za tekuću godinu. Da idemo u redovnu proljetnu sadnju i sadnju sezonskog cvijeća na kružnim tokovima. Također u ovoj godini imamo i zahvate rekonstrukcija u parkovima, posebno u ovom velikom parku Zrinjevcu, gdje ćemo raditi dosijavanje trave. Već u ovom trenutku su uklonjena određena stabla koja su bila dosta kritična, stabla sofora. U sljedeću subotu je zakazano, znači imamo dogovoreno važenje panjeva, tako da ćemo ići sa sadnjom novih reprezentativnih stabala. Plan je da posadimo neka stabla koja će dosta doprinijeti ovom izgledu parka na način da to budu visoko dekorativna soliterna stabla. Sve se češće građani samoinicijativno odlučuju da urede svoja dvorišta.
Nažalost, vruća i sparna ljeta negativno utječu na lipu i ostale kulture koje su česte u Mostaru. Mlade sadnice je teško držati jer dolazi često do sunburst efekta, odnosno žegotina od sunca. Tako da propada kora sa zapadne strane, odnosno sa osunčane strane, jednostavno se progore stabla. Sve biljke koje su kontinentalnog porijekla i koje nisu prigodne u ovoj zoni, znači pate od tog sunburst efekta, odnosno ožegotina, tako da se jako teško borimo protiv toga i nameće nam se neka potreba zamjene kultura, mada je Mostar poznat po lipama, pa mi to nekako izbjegavamo. No uzaludno je sve ako nećemo mijenjati svijest građana o zaštiti zelenih površina i generalno okoliša. Kultura, ekologije i svijesti građana treba se podizati, znači to nije lagan proces. Trimuša se već u par navrata rekonstruirala, već je u par navrata ekološke akcije su neprestane, tako da puno je još tu prostora na podizanju svijesti, ali ona je neophodna da bi grad zaista funkcionirao kako treba. U prošloj 2022. godini izdvojeno je 900.000 maraka za održavanje javnih i zelenih površina, a sličan iznos očekuje se i u ovoj godini. Također, grad Mostar je prije godinu dana s Europskom bankom za obnovu i razvoj potpisao zajednički sporazum koji obećava financijsku i strategijsku partnersku pomoć u rješavanju deponije i stvaranju zelenog Mostara. U prvoj utakmici četvrtfinala nogometnog kupa BiH nogometaši Zrinskog slavili su u Bijeljini protiv Radnika rezultatom 3-1. Željezničar je jučer pobijedio Zvijezdu 2-0, Tuzla City je nadigrala Rudara 5-0, dok je u tijeku utakmica između Sloge i Veleža. Ovog tjedna na rasporedu su i utakmice 16. kola košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine. Derbi kola igra se na Pecari gdje će Široki dočekati Bosnu. U košarkaškom prvenstvu Bosne i Hercegovine na rasporedu su utakmice 16. kola. Prvoplasirani Široki će na Pecari dočekati trećeplasiranu Bosnu. Obje momčadi ovaj susret ulaze u dobrom raspoloženju. Široki je na omjeru 15-0, dok trećeplasirana Bosna u niz od 7 utakmica bez poraza. Pa Bosna naš dobro poznat protivnik, igrali smo već dva puta ove sezone protiv njih, dolaze na Pecar u stvarno dobrom ritmu, čini mi se u BiH ligi imaju 7 vezanih pobjeda i sigurno će to biti izazov za nas. Za utakmicu smo se pripremali, pripremamo se već od početka, točnije od završetka kupa. Nadam se ako ispunimo sve trenerove zahtjeve da ćemo ostvariti pobjedu. Iako ih očekuje utakmica protiv Bosne, u Širokom se polako pripremaju za ABA balon, koji će se upravo držati u njihovoj dvorani. Širokobriježani očekuju susreti sa Sparsom, Osijekom i Goricom, a upravo s 3 pobjede osigurali bi plasman na završni turnir. Ekipe koje sigurno zaslužuju naš respekt i poštovanje, utakmice sigurno trebaju biti dobro posjećene od strane publike. Nadam se da će što više ljudi doći ovdje da nas podrži, a što se tiče protivnika, moramo i te utakmice kao i BiH ligu shvatiti maksimalno ozbiljno i pokušati ostvariti sve 3 pobjede i što bolje se plasirati u play-off. Ciljevi su da kažem da osiguramo ABA 2 ligu i sljedeće sezone kroz BiH prvenstvo i da u ABA 2 ligi ostvarimo što bolji plasman po mogućnosti, to je to od ambicija kluba. A uoči nastavka sezone, gradska športska dvorana Pecara dobila je i novi semafor. Premijera novog semafora bit će na utakmici protiv Bosne, koja je na rasporedu sutra od 18 sati. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.